Što se tiče Tecfidere, ona je lijek koji se koristi za liječenje multiple skleroze i doista predstavlja novu suvremenu generaciju lijekova i aktivna tvar je dimetil fumarat koji aktivira proteine koji će regulirati određene gene odgovorne za proizvodnju antioksidansa koji pomažu kod oboljelih od multiple skleroze u borbi protiv daljnjih oštećenja. Ono što se mora reći da je to nova generacija lijeka koji djeluje na smanjenje upale i poboljšava nivo odgovora imunološkog sustava kod oboljelih od multiple skleroze. Što se tiče djelovanja lijeka Tecfidere na trudnoću i interakcije sa trudnoćom, bez obzira što se kod lijeka navodi da se ne bi smio davati u trudnoći, do sad nema u znanstvenoj i stručnoj literaturi opisanih nekakvih nuspojava koje se vežu uz djelovanje lijeka na trudnoću ili na fetus ili nekakve malformacije. Znači, ono što moramo reći da se, obzirom da se radi o najboljem lijeku trenutno koji je uz trudnoću i vezan, da ga ženama ne smijemo s multiplom sklerozom uskratiti jer ipak pruža najbolju moguću trenutno dostupnu terapiju, ali da svaku trudnicu oboljelu od multiple skleroze ili svaku pacijenticu s multiplom sklerozom koja planira zatrudnjiti, trebamo detaljno informirati prije stupanja, prije nego što će krenuti prema trudnoći ili za vrijeme trudnoće ako prethodno nije obavila takav prekoncepcijski razgovor, kako bi se moglo na vrijeme i kvalitetno planirati daljnji tijek i spriječiti bilo kakve neželjene posljedice.